Primošten, dalmatinski gradić udaljen tek 20 km južno od Šibenika, smješten je na malenom otočiću koji je nasipom spojen s kopnom. Ovaj mediteranski biser, okružen prekrasnim vinogradima s jedne i kristalno-bisernim morem s druge strane, već više od 60 godina privlači brojne znatiželjnike i turiste. Zanimljiva arhitektura u kojoj se isprepleću kamene kuće, crkve i uske kale krije savršen sklad prošlosti i sadašnjosti. Nekada je taj otočić, zvan Gola glava, bio zaštićen obrambenim zidinama i s kopnom spojen pokretnim drvenim mostom. Smatra se da je upravo taj most zaslužan za naziv grada, jer je iz glagola premostiti nastao današnji naziv Primošten. Krajem 19. stoljeća otočić je postao pretjesan za rastuće stanovništvo. Drveni most zamijenjen je nasipom, a Primošten pretvoren u poluotok. Stanovništvo se na ovim prostorima u prošlosti bavilo isključivo zemljoradnjom, stočarstvom i ribarstvom. Zbog dugotrajnih sušnih razdoblja, njegovi stanovnici često su ga nazivali suhom pundom. No ono što škrta priroda nije dala, vrijedni ljudi stvorili su sami i učinili Primošten jednim od najprivlačnijih turističkih odredišta na Jadranu. Snažan doprinos razvoju turizma dogodio se u drugoj polovici 20. stoljeća, kada grupa esperantista pod nazivom Sunce, More, Prijateljstvo, Zdravlje na poluotoku Raduča uređuje vrtove, donoseći zemlju sa svih kontinenata. Primošten postaje simbolom međunarodnog druženja i grad u koji su dobrodošli svi ljudi dobre volje, bez obzira na rasna, vjerska i ostala uvjerenja. Zahvaljujući tome, u Primoštenu dolazi do snažne ekspanzije turizma kao nove djelatnosti. Izgrađeni su značajni smještajni kapaciteti, a turizam vrlo brzo postaje najvažnija gospodarska grana stanovništva Primoštena i njegove okolice. Primoštenski turizam počeo doživljavati svoj uzlet već dolaskom struje 62. godine. Naravno, počelo je nešto prije, negdje 60. godine, izgradnjom nautokampa, odnosno kampa esperantista. I 62. godine počela je izgradnja uz taj kamp i paviljona koje su nosile imena planeta. 65. godine već je izgrađen i pušten u pogon prvi hotel. Otvoren je hotel Raduča, to je bilo onda ekvivalent 5 zvjezdica. Pa 68. godine je rađena hotel Zora sa tim unikatnim tada bazenom koji je bio jedinstven u svijetu tada iz razloga što je to bio prvi objekt takve vrste koji je dogrijavao morsku vodu solarnim sustavom. Dakle, posebni plesiglasi, to je bilo doslovno jedno od za stanovnike Primoštena tadašnje svjetsko čudo. 69. godine se napravio još jedan hotel Slava, tako da je to bilo od Zadra do Splita jedina turistička destinacija u stvari. I onda 71. godine još se napravi autokamp od 3.500 kapaciteta gostiju. Prvi zahvati su bili na Marini Kremik, prva planski izgrađena nautička marina na Mediteranu. Bija je vrhunac, odnosno zenit te zlatne ere primoštenskog turizma. 71. godine otvaranjem tada najluksusnijeg i najboljeg hotela u bivšoj Jugoslaviji, hotela Marina Lučica. 71. godine, odnosno 72. došlo je do sloma Hrvatskog proljeća, pa se to politika umješala i u Primošten. Tadašnji vizionar i pokretač svega, gospodin Marko Skorin, je bio prisiljen dati ostavku. On je utišao i 72. godine počinje lagani pad primoštenskog turizma. I mi smo doslovice negdje 80. godina, 81. 82. potonili smo sasvim na dno. Do 90. godine to je bilo neko sindikalno tavorenje, eto, još je ipak bio neki imidž. Tako danas, nažalost, što se tiče hotela je situacija ista. Stanje u lokalnoj samoupravi jednako tako je bilo kritično. Do 90. godine došlo je do smjene starih kadrova. Počelo je dobro, ali ponavljam, politika se ponovno umješala, općina se osnovala 1993. godine, ona je jako brzo zapala u teškoće.
Mislim, možete sve mješa politiku, ali u ekonomiju nikako. To je potrajalo sve do 2001. godine. 2001. godine grupa ogorčenih građana, ogorčenih situacijom, slomom kako turizma, tako lokalne samouprave, nemaron, totalno nebrigon, prljavošću samog mista, odlučio se kandidirati za lokalne izbore 2001. godine. Zaljuljala se tadašnja HDZ-ovska vlast. Nismo uspjeli u prvom koraku i isprovocirali smo izvanredne izbore i u 11. mjesec vlast u Primoštenu preuzima nezavisna lista. Dakle, to je grupa građana bez ikakve ideologije. Jedina ideologija je bila povrat sjaja, nekadašnjeg sjaja mjestu. U proteklih 16 godina temeljne ideje vođenja općine Primošteno od strane nezavisne liste Stipe Petrine ostale su iste. Maksimalno ulagati vlastita općinska sredstva, optimizirati i kvalitetno unaprijediti rad zaposlenika javne uprave, te volonterski princip obnašanja dužnosti od strane nositelja općinskih vlasti. Od općine koju se željelo ukinuti radi nelikvidnosti, Primošten je postao jedna od najrazvijenijih općina u Hrvatskoj i najuspješnija općina u Šibensko-kninskoj županiji. Proračun općine je povećan za 6 puta i danas iznosi oko 24 milijuna kuna. Ono što je najvažnije, najveći dio proračuna koji se puni sredstvima građana vraća se natrag u krvotok općine kroz financiranje svih radova na njezinom području. Na taj način gradi se vlastitim novcem, a ne zaduživanjem ili uz pomoć centralne ili županijske vlasti. Ne samo da se Primošten samofinancira i razvija, već je 2010. godine postojala i proračunska rezerva u iznosu od 2/3 godišnjeg proračuna. Općina Primošten danas ima malobrojnu, ali efikasnu i financijski opravdanu javnu službu koja je na usluzi svojim građanima omogućavajući realizaciju svih infrastrukturnih projekata. Jedan od najvažnijih bio je uređenje lokalnih cesta i asfaltiranje više stotina kilometara poljskih putova. Biti udaljen od administrativnog središta u općini Primošten danas više ne znači biti daleko od dobrobiti koje donosi njezin razvoj. Kilometri novog asfalta kojima se lako može pristupati poljima, vinogradima i maslinicima poticaj su razvoja snažne poljoprivrede kao i kvalitetnih uvjeta života u svakom dijelu općine. Uređenjem cesta i biciklističkih staza Primoštensko zaleđe od sada je postalo pristupačnije i turistima koji svoj odmor žele provesti aktivno. Kako je odlazak mlađeg stanovništva iz zaleđa Primoštena bio dijelom uvjetovan i nedostatkom vode, 2001. godine započeli su prvi koraci u ostvarenju projekta izgradnje vodovodne mreže do svake kuće. Dovođenjem tekuće vode do najudaljenijih zaseoka stvorili su se osnovni preduvjeti za razvoj poljoprivrede, ali i sve popularnijeg seoskog turizma. Do 2005. godine postavljeno je gotovo 2000 rasvjetnih stupova, a rasvjeta je stigla do brojnih kuća na širokom području općine. Promjene nisu zaobišleni izgled ulaza u Primošten koji je gledan sa magistralne ceste, uređen cvjetnjacima, nogostupima za pješake, reprezentativnom kolničkom strukturom i prekrasnom fontanom. Danas je to jedna od vizualno najprepoznatljivijih primoštenskih razglednica i simbol više nego ugodne dobrodošlice u Primošten. Nakon što su se zauzdali gubici i dugovi koje je napravila do tadašnja vlast, općina je ponovno vlasnik nekadašnje školske zgrade popularne zvane Dom, ali sada neopterećene hipotekom. Adaptacijom zgrade vraćen joj je nekadašnji sjaj, a dom je još jednom, kao reprezentativna zgrada u centru mjesta, postao simbolom promjena u Primoštenu. Zapuštenost i nebriga 90. godina u Primoštenu preslikala se i na stanje zelenih površina i parkova, uređenost mjesnih trgova, te na primoštenske kulturne i sakralne spomenike. Upravo zbog toga općinska vlast realizirala je i financirala uređenje okoliša i zelenih površina. Omogućeno je navodnjavanje oko župne crkve Svetog Jurja, uređenje parka i javnih površina ispred ulaza u hotelsko naselje Primošten, kao i cvjetne aleje uz magistralni ulaz u mjesto. Primošten je dobio i 150 mladih stabala oleandra, tamarisa i česmine na prostoru nove šetnice, a postavljen je spomenik ribaru i ruža vjetrova. Primošten je iz godine u godinu doslovno procvjetao.
Izgradnju zgrade na lokaciji koju su Primoštenci prije izgradnje prozvali Trn, pratile su brojne administrativne poteškoće zbog kojih je njezino ime postalo i više nego simbolično. Riječ je o multimedijalnom centru u čijem se sklopu nalaze svi sadržaji i prostori od kulturnog i općeg značaja za općinu Primošten, knjižnica, dječji vrtić, prostori za udruge i uredi općine Primošten. Danas je to najvrijedniji objekt općine, prostor koji okuplja Primoštence u njihovim slobodnim aktivnostima, osigurava smještaj za djecu i pruža uvjete za efikasan rad općinske uprave. Glavno mjesto okupljanja Primoštenaca i njihovih brojnih gostiju tijekom turističke sezone je Trg Rudina. Tu se održavaju sve značajnije manifestacije i obilježavaju se svi važni događaji za Primošten. Njegovo uređenje bio je jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata u staroj jezgri Primoštena. Danas se Trg Rudina umjesto asfalta sja popločan bijelim kamenom najviše kvalitete i predstavlja Primošten kao destinaciju koja čuva autohtone vrijednosti mediteranske tradicije i kulture. To potvrđuju i brojne nagrade. Ljepotu novo uređenog Trga Rudine prepoznala je Međunarodna asocijacija Etente Florale Europa, te je 2007. godine Primošten u konkurenciji 26.000 europskih mjesta zaslužio prestižnu nagradu Zlatni cvijet Europe. Stara riva ili riva žrtava Dvanjke i obližnji trg biskupa Arnerića, na kojima se nalazi najveći broj ugostiteljskih objekata, a ljeti se odvijaju različiti zabavni i kulturni programi, bili su zapušteni i u neskladu s primoštenskom graditeljskom tradicijom. Danas su to mjesta koja turistima pružaju mediteransku atmosferu koju traže na hrvatskoj obali. Tu je i Primoštenska obala u dužini od 20 km koja nudi dugačak niz lijepih, uglavnom stjenovitih plaža od mjesta Bilo do Marine Kremik. Upravo zbog potrebe da se svakom gostu Primoštena osigura plaža kakvu traži, ali i da se općina izdvoji iz svih drugih mjesta uz more koja imaju takvu ponudu, 2010. godine pokrenut je projekt Primošten grad plaža. Time je revitaliziran stari projekt uređenih i nasutih plaža oko poluotoka Raduća, na kojem su među gustom borovom šumom smješteni hotelski kompleks i sportski tereni. Kako je riječ o najposjećenijoj plaži koja se nalazi doslovno u centru mjesta, njezino uređenje bio je važan preduvjet podizanju kvalitete primoštenske turističke ponude. Ponukana idejom da se domaćim ljudima i gostima, bilo pješice ili biciklima, omogući sigurno kretanje obalom, gradska vlast odlučila je na cijelom potezu Primoštenske općine izgraditi šetnicu uz more, takozvani Lungo Mare u dužini od 8 km. Projekt Dva kraka Primoštena, koji je predviđao uređenje čitavog obalnog pojasa Primoštena, je završen. Započet je 2009. godine, a realizacija se odvijala u fazama u kojima su uređivane pojedine cjeline. Ulica Mala Raduća, ulica Bana Josipa Jelačića, trg Don Ive Šarića, Vila Fenč, tržnica i ribarnica. Dva kraka Primoštena osim estetike karakterizira visoka funkcionalnost prostora koji se lako prilagođava potrebama u turističkom dijelu godine primarno za šetnice i terase i izvan sezone za redoviti kolni promet. Uređenjem ulice Svetog Jurija konačno je uređena primoštenska žila kucavica koja spaja glavni gradski trg i šimatorij župne crkve na vrhu primoštenskog poluotoka. Najprometnija primoštenska ulica konačno je dobila novo ruho. Riješeni su komunalni problemi u svezi odvodnje i instalacija, a na kraju je sanirano, uništeno i izlizano popločenje. Općinska inicijativa izgradnje modernog doma zdravlja bila je potaknuta željom za pružanjem što bolje zdravstvene usluge stanovnicima Primoštena i okolice, kao i razvojem turizma koji u sezoni treba biti praćen i zdravstvenom uslugom visokih standarda. Tijekom 2012. godine Primošten je dobio i vlastitu struju, izborivši se kao prva općina u Županiji i Republici Hrvatskoj za rješenje Hrvatske regulatorne agencije za status povlaštenog proizvođača električne energije. Izgradnja kanalizacijske mreže najvažniji je komunalni projekt Primoštena koji se odvija u kontinuitetu. U početku kanalizacijskom mrežom bio je pokriven samo dio naselja ispred magistrale, uključujući starogradsku jezgru. Do završetka projekta kanalizacijska mreža planira se povući od kampa Adriatic do Marine Kremik. Projektom kanalizacijske mreže osigurala bi se ekološka ravnoteža koja je preduvjet za održivi razvoj turizma i nove turističke smještajne kapacitete.
Iako se rezultati ostvareni u razvoju Primoštena vide u svakom aspektu života njegovih stanovnika, nezavisna lista Stipe Petrine kontinuirano utvrđuje nove potrebe općine i razvija nove projekte. Time se kvaliteta života u Primoštenu neprestano podiže na još višu razinu uz sve bolju povezanost priobalja i njegovog zaleđa. Model Primošten kao primjer učinkovitog upravljanja lokalnom samoupravom jamac je ostvarenja turizma visokih brojeva i snažnog gospodarskog zamaha cijele općine Primošten. Model Primošten nije nikakav specijalni model. Činjenica da je glavni oslonac, odnosno glavni temelj tog modela, jedna jako kratka rečenica koju svi mi znamo, a sastoji se od toga da ne možete trošiti više od onog šta zaradite, odnosno ne možete trošiti ono šta nemate. No, pošto smo svjedoci da se u Hrvatskoj doslovno politika miješa u sve, i onda je jako ugodno trošiti ono šta se nema i zaduživati naredne generacije. Model Primošten je nastao kao model iz potrebe. Dakle, on je izvorni model i uz to što ne možete trošiti sredstva koja prikupite po jednoj osnovi, primjerice za drugu osnovu. Konkretno, ako skupite sredstva od komunalnih doprinosa, jasno je da se to mora samo trošiti za razvoj komunalne infrastrukture, a nikako za zapošljavanje stranačkih ili političkih podobnika ili još gore za političku korupciju kupovine glasova. Dakle, nije to nikakva filozofija osim jedne stvari, to treba izdržati pritiske da se uporno ide tim putem. Mi imamo sreće. Prvo što nemamo nikoga, niko nije iznad nas. Dakle, nemamo stranačku stegu, nemamo stranačku infrastrukturu koja nas prisiljava na loše kompromise. No, imamo i problem što je naše prokletstvo, mi nemamo vertikalu. Nemamo vertikalu vlasti, pa do nekih rješenja dolazimo teže, ali ipak dolazimo. Naš model, odnosno taj model, Primošten model, kako lokalna samouprava mora postati servis za razvoj lokalne sredine, može se lagano primijeniti kako na regionalnu, tako i na državnu razinu. No, mene ovih 15 godina uvjeravaju kako je to nemoguće postići primjerice na županijskoj razini i na državnoj razini. Onda je meni to dosta smiješno iz razloga, jednako tako su me 2001. godine uvjeravali da ono što smo mi zamislili ne može se niti promijeniti na lokalnoj razini. Ali danas vidimo da je taj model daleko najuspješniji u Europi, a da je tome tako, to je jednostavno izračunati svakom imalo informiranom, a sastoji se od izračuna i jednog novog pojma koji se zove koeficijent iskoristivosti proračuna. Da se izračuna koliko građani ulažu u lokalnu samoupravu i koliko im lokalna samouprava vraća kroz poboljšanje uvjeta života sredine koju pokriva ta lokalna samouprava. Dakle, naš koeficijent iskoristivosti proračuna u jednom trenutku bio je čak 83%. Mislim da je to bila 2009. 10. 11. i tada je bio najveći u Europi. Ja sam bio pozivan da održavamo te prezentacije po raznim zemljama, ali jednostavno njima je dobro jer nešto što vam cijene primjerice u Italiji, Mađarskoj, Austriji, Slovačkoj, ne cijeni se u Hrvatskoj. Tako da je taj model, nažalost, ostao usamljen. Eto, imamo nekoliko pokušaja da se to primijeni doli u Metkoviću, Omišu, ali jednostavno oni nemaju političku volju niti političku snagu da se to dovede do kraja. Najlakši model je reći ja neću primati plaću, svi ćemo biti volonteri i onda nakon 5-6 mjeseci to volonterstvo pretvori se u najgori, najprljaviji profesionalizam. Za razliku od Primoštena koji je 2001. godine uveo taj model, 16 godina kasnije
još uvijek nitko u Primoštenu tko je došao sa političkim vjetrom ne prima ni jednu lipu za svoj politički rad. Niko. Primjerice, načelnik i zamjenik načelnika isto 0 kuna koštaju općinu. Svi upravni odbori, vijeća turističke, isto svi rade volonterski i to je po meni model koji bi se mora primijeniti u dijelu koji se može primijeniti. Još jedna stvar koja je jako bitna, svjedoci smo da se zapošljavanje po političkom ključu, po podobni, nesposobni, toga nema. Mi smo od 2001. godine u Primoštenskoj općinskoj administraciji zatekli 12 zaposlenih. Po našoj ocjeni to je bilo previše i bio je optimalan broj 8 ljudi. Mi smo četvorici zahvalili, preostaloj osmorici smo smanjili plaće za 30%, 30% smo ukinuli, dakle naša dobit odmah je porasla za 60%. I sada se vratimo na tih 8 zaposlenih. 16 godina kasnije u općini Primošten je zaposleno 8 ljudi. Dakle, to je taj pritisak koji ima kvazi i lažne političke elite ne mogu odoliti i onda preko veze zapošlja i političke podobnosti, članske iskaznice zapošljavaju i generiraju veliku javnu potrošnju koja nas vodi u propast. To je to. U općini Primošten doslovno je svak došao raditi preko javnog natječaja. Primjerice, do prvog intervjua mi u većini slučajeva te ljude ne bi poznali. Zato je, ja vjerujem da je danas lokalna samouprava, odnosno općinska uprava u općine Primošten daleko, daleko najefikasnija, najkorisnija i najuspješnija u Republici Hrvatskoj. To što kažem je jako skromno. Za sinove i svoje unuke, za sinove i svoje unuke, i svoje unuke. Sva se čudi ko vidi, a nije. Sva se čudi, ko vidi, a nije, ko vidi, a nije. Kako grozje u kamenu zrije, kako grozje u kamenu zrije, u kamenu zrije. Vrati nam se, Primoštenski sine, vrati nam se, Primoštenski sine, Primoštenski sine. Pa posadi loze i masline, pa posadi loze i masline, loze i masline.